Hvaljen Isus i Marija, dragi župljani, braće i sestre, nalazimo se u župnoj crkvi Župe Zajezda, župnoj crkvi koja je posvećena Blaženoj Djevici Mariji. Evo, kao što možete primijetiti i po ovim maslinovim grančicama, iza nas je slavlje Cvjetnice, iza nas je slavlje svečanog ulaska Sina Božjega, našega Spasitelja Isusa Krista u Jeruzalem. Evo, lako se možemo prisjetiti onih lijepih spoklika kojima su radosno klicali žitelji Jeruzalema, pozdravljali su kralja, pozdravljali su Sina Božjega. Poslije Cvjetnice, svi dobro znamo, dolazi i Veliki tjedan, dolazi i Sveto Trodnevlje, Veliki četvrtak, Veliki petak, Velika subota, a poslije Velike subote ono najljepše, najsjajnije što mi vjernici katolici imamo, slavlje Uskrsa ili slavlje Božjega ustajanja od mrtvih, ili kako bi evanđelist Ivan lijepo kazao, proslava našega Spasitelja Isusa Krista. Dobro je progovoriti nekoliko riječi o tim danima koji su pred nama, o tim danima koji zadiru u temelje vjere svakoga čovjeka, svakoga kršćanina, jer kroz te dane prolazimo zajedno i mi sa svojim Spasiteljem kroz njegovu muku, kroz njegov križ, ali također prolazimo i kroz njegovo slavno uskrsnuće. Na Veliki četvrtak crkva, svi vjernici, svaki katolik spominje se i slavi Isusovu posljednju večeru, slavi dan kada je Isus oko sebe okupio svoje apostole, svoje prve učenike, kao što okuplja i nas svake nedjelje, svakoga dana kada slavimo na svetu misu. Možemo reći da je to bila izrazita prilika da progovori svojim učenicima što je najvažnije, da napravi nekakav sažetak, nekakav rezime svega onoga što im je propovijedao, svega onoga što im je govorio, što je svojim dijelima u konačnici činio dok su oni bili sa njim i što su mogli osjetiti i drugi ljudi. Onda u tome kontekstu dobro se je prisjetiti da na Veliki četvrtak je Isus ustanovio svetu misu ili Euharistiju i ustanovio je sveti red. Na Veliki četvrtak zajedno sa svojim učenicima blagovao je kruh i vino i upravo pod prilikama kruha i vina dao je samoga sebe da poslije može biti prisutan na taj tajanstveni, otajstveni način sa svakim vjernikom. Zaista tu leži veliko bogatstvo, tu je neiscrpna ljubav Božja, kada Bog koji je toliko velik, toliko silan, kada dolazi pod prilikama kruha i vina na oltaru svakome vjerniku, svakome čovjeku. Evo tu i leži odgovor svakome onome ko se pita zašto bi trebao dolaziti na misu, zašto bi trebao slaviti nedjeljna, blagdanska, euharistijska slavlja. Dobro je ponoviti da je sam Isus rekao: uzmite i jedite, uzmite i pite. To je znak njegove ljubavi, ali na Veliki četvrtak vidi se i znak njegove poniznosti u onoj zgodi kada je svojim učenicima oprao noge i na taj način pokazao kako svako od nas se treba s vremena na vrijeme poniziti, svako od nas treba pomagati drugome, treba činiti ono što je i on sam činio. Misa večere Gospodnje ili Veliki četvrtak uvijek ostaje trajni spomen Božje ljubavi koja se najviše daje, najviše očituje upravo pod prilikama kruha i vina. Poslije Velikoga četvrtka ili mise večernje Gospodnje, svaki vjernik, svaki kršćanin kroz obrede Velikoga petka spominje se svega onoga što je Isus učinio, žrtvovaši se za svakoga čovjeka. Svi mi dobro, vjernici, znamo da u našim ljudskim životima postoje različiti križevi, postoje različite boli, muke, različite patnje. Svako od nas i mora prihvatiti ili prihvaća
u većoj ili manjoj mjeri veći ili manji križ. Sve nam to govori da često puta kada nas zadesi nekakvo zlo, da i mi moramo biti u svojim životima slični životu našega Spasitelja Isusa Krista. Evo upravo zato crkva na Veliki petak ima i klanjanje Svetome križu, ima taj obred koji želi pokazati kako sa toga drveta križa dolazi spas svakome čovjeku i da nije Isus završio na drvetu križa, ne bi bilo niti Velike subote, ne bi bilo Uskrsa, ne bi bilo spasa za nas ljude. Evo možda u Velikom petku i svaki onaj koji postavlja različita pitanja koje obično počinju riječju zašto, može naći odgovor na ta pitanja. Može naći odgovor na pitanje zašto mora patiti, zašto mora biti nesretan zbog gubitka drage ili voljene osobe. Nema drugoga odgovora na zemlji doli primjera Isusa Krista koji je uzeo svoj križ, pošao na taj križ iz ljubavi prema svakome čovjeku i nama pokazao da križ ima svoj smisao, da križ ne znači ništa drugo nego da nas križ vodi do zore uskrsnuća. Poslije Velikoga petka, poslije razmišljanja o Kristovom križu po kojemu se događa spasenje svakome čovjeku, dolazi i slavlje Velike subote, slavlje koje je najljepše, najbogatije, najraskošnije slavlje koje postoji u cjelokupnoj liturgijskoj godini, u cjelokupnim slavljima koje mi kršćani, mi katolici imamo. Zaista tu je veliko bogatstvo, bilo da razmišljamo kroz svijeću, kroz svjetlost o Isusu Kristu, bilo da razmišljamo kroz ono mnoštvo čitanja koje postoje u službi riječi o silnim Božjim djelima koje je Bog izvršio, koje je Bog dovršio za svakoga čovjeka. Lijepo je kada se pali na ognju izvan crkve uskrsna svijeća, kada već vani polako biva mrak. Lijepo je kada ta uskrsna svijeća polako rasvjetljuje prostor oko sebe i lijepo je kada mi vjernici shvatimo da smo mi svi zajedno pozvani da budemo kao ta uskrsna svijeća, odnosno da budemo kao Isus Krist koji je sam za sebe rekao da je On svjetlo svijeta. Služba riječi lijepo nam odgovara zašto treba slijediti Boga, zašto treba slijediti to svjetlo, te Isusove riječi, jer nam služba riječi, ta različita čitanja, dozivlje u pamet sve ono što je Bog učinio u Starome zavjetu za izabrani narod, a onda u Novome zavjetu po osobi Isusa Krista što je učinio za sve ljude. I dobro je možda se i prisjetiti da na tu Veliku subotu također blagoslivlja se krsni studenac, blagoslivlja se voda kojom se poslije krste djeca, voda po kojoj djeca, malene bebe postaju kršćani, postaju članovi crkve. I tu je također bogatstvo u tome da na Veliku subotu je običaj u mnogim većim župama gdje ima nekrštenih osoba, takozvanih katekumena koji se pripremaju za svoje slavlje krštenja, da oni primaju na Veliku subotu i krštenje, primaju pomirenje sa Bogom kroz Euharistiju i primaju svetu potvrdu. Tu je bogatstvo gdje se čovjek združuje na neki način sa Bogom, gdje slavimo Krista koji je već proslavljeni, Krista koji je slavno uskrsno za svakoga od nas. I na kraju, braće i sestre, kako opisati naš najveći blagdan, našu najveću svetkovinu, naše najveće slavlje koje slavimo na nedjelju uskrsnuća Božjega ili na Uskrs. Puno se toga govori pred uskrsno vrijeme o samome slavlju Uskrsa,
o samoj biti Uskrsa, tako da često puta onda i svećenici u tom trenutku kada trebaju Uskrsu progovarati, možda im i zastane poneka riječ, možda i ne mogu pravo govoriti jer su toliko toga izgovorili prije, toliko toga se prije veli. No dobro je da svi zajedno shvatimo da je Uskrs prije svega jedna velika novost, novost koja se dogodila, nešto što nije bilo viđeno, zapamćeno, zapisano u niti jednoj kulturi, niti jednoj drugoj vjeri, nešto što se nije dogodilo do tadašnjega doba. Novost je to velika zato jer je Božji Sin, naš Spasitelj Isus Krist, slavno ustao od mrtvih, sišao je sa križa, uskrsnuo je za svakoga od nas. Kolika je to velika novost možda se najbolje vidi u činjenici kada su evanđelisti pisali svoje evanđelja, kada su pisali Sveto pismo, da su se sami našli u jednoj velikoj neprilici, jednostavno nisu imali riječi kojim bi označili stvarnost Božjega uskrsnuća, stvarnost Uskrsa. I onda jedan kaže za Isusa da je oživio, drugi kaže da je slavno ustao od mrtvih, treći kaže da se dao vidjeti i tako dalje i tako dalje. Uskrs je dakle novost, velika novost u povijesti čovječanstva, novost koja odgovara čovjeku u konačnici i na ono zadnje pitanje koje se tiče života i smrti. Uskrs svima nama želi jednostavno rečeno posvjedočiti da ljudski život ne završava na zemlji, da smrt koja je konačni kraj na zemlji, da je tek jedan novi početak u nebu gdje svaki čovjek treba uskrsnuti, gdje se svaki čovjek treba po svojim djelima i radovati jednoga dana zajedništvu sa Bogom. Pa evo, braće i sestre, svima vama, svojim vjernicima i svima vama koji budete možda ovo imali prilike vidjeti, svima vama želim čestitati iskreno Uskrs, želim čestitati dan kada je Krist slavno ustao od mrtvih. Svima vama želim prije svega da hodite u novosti života, da svi zajedno prihvaćamo i križ Velikoga petka, jer nas taj križ može onda dovesti do zore uskrsnuća. Neka vam svima bude sretan i blagoslovljeni Uskrs, blagdan svetkovina radosti, svetkovina veselja, svetkovina svjetla, svetkovina koja daje odgovor na sva čovjekova pitanja, koja govori da ćemo vječno živjeti sa Bogom, kraj Boga i u Bogu.